Zahvaljujemo doktoru Zimu Recepu, predsjedniku Međusa islamske zajednice Zadru. Sada ćemo se obratiti Kura Hafiz, Aziz Efendi Alili, glavni zagrebački imam i član ocjenjivačke komisije koji je imam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovani uglednici, uvaženi gosti, drage majke, sestre i braće, assalamu alaikum i dobra vam večer. Osvrćući se danas na proteklih 25 godina od dana kad su se vrata ove džamije otvorila nama koji se rađamo i živimo u islamu, s radošću možemo naglasiti da je razdoblje djelovanja džamije u Zagrebu i islamskog centra u njoj opravdalo sve naše nade. Održavanjem tradicije natjecanja učača Kur'ana povodom obljetnice svečanog otvorenja, Zagrebačka džamija je ostala vjerna samoj sebi i na taj način pokazala i pokazuje da je dostojna islamske misije, te da je opravdala povjerenje oni koji su pomogli njezinu izgradnju. Jer Kur'an je knjiga ugrađena u naša srca, ona nas upućuje da živimo onako kako propisuje naš stvoritelj u skladu sa svime što nas okružuje, jer smo svi mi sastavni dio onoga što je Allah dželešanuhu odredio da bude. Svakako, bez velike požrtvovnosti organizacionog odbora natjecanja, ovo natjecanje sigurno ne bi bilo prepoznato kao jedno od najboljih takvih natjecanja u svijetu. Do sad smo uvijek ocjenjivani kao najbolji organizatori natjecanja učača izvan muslimanskih zemalja. Na to ukazuje činjenica da islamske zajednice iz cijele Europe svoje predstavnike šalju na ovo europsko natjecanje, smatrajući ga najprestižnijim. Sve nas, samu zajednicu, kao organizatore i džematlije, kao domaćine, ta činjenica dodatno obvezuje da svako naredno natjecanje izdignemo na veću razinu. Evo danas svečano otvaramo 19. natjecanje. Moram reći, bilo bi i 24 da nije bilo ratnih zbivanja u ovim krajevima. Tijekom naredna dva dana izmjenjivat će se učači Kur'ana iz gotovo 30 europskih zemalja, natječući se u 5 kategorija. Historija Kur'ana od 7. stoljeća do danas bitno je obilježena trima morfološki jasno izdiferenciranim vidovima njegove recepcije. To su umijeće recitiranja kiraet, umijeće pisanja Kur'ana ili prevođenja Kur'ana, oku i ljudskoj imaginaciji, općenito. I treće, umijeće tumačenje Kur'ana, hermeneutika i egzegeza Kur'ana. Na taj su način uho, oko i um kur'anskog recipijenta tijekom 14. stoljeća podarili zanimljivu baštinu koja se dade usporediti s muzikom, slikarstvom, egzegezom i hermeneutikom koje su ponikle u drugim kulturama. Poštovani, ovom natjecanju posebnu težinu daju i uvaženi članovi ocjenjivačkog povjerenstva, a koji spadaju među najpoznatije kur'anske stručnjake u svijetu. Posebno ističem ulogu rahmetli profesora dr. Fadlu Efendije Fazlića, svedolani predsjednika ocjenjivačke komisije, koji je kao predsjedavajući zaslužan što kod ocjenjivanja nije zabilježeno ni najmanje nesuglasje. A zahvaljujući tome, ovo natjecanje tako visoko kotira među svjetskim natjecanjima. Zato smo i odlučili da od ove godine prva nagrada nosi njegovo ime, jer ćemo se samo tako moći, barem malo, odužiti tom velikom broju. Naša domovina Hrvatska od iduće godine bit će ravnopravna članica velike europske obitelji. Mi se tome iskreno radujemo, ali valja reći i to da smo mi europske muslimane odavno okupili u Zagrebu, pa se i doslovno može reći da će Zagreb od iduće godine biti, zahvaljujući ovom natjecanju, najuglednije islamsko središte Europe. U to ime srdačno vas selamim sa željom da se tijekom predstojećeg 19. natjecanja učača Kur'ana u našem centru osjećate kao u svojim domovima, da se u našem gradu Zagrebu osjećate kao u svojem gradu i da se u našoj domovini Hrvatskoj osjećate kao da ste u onoj domovini iz koje ste došli.
A mi ćemo ovdje učiniti sve da odavde odete sretni i zadovoljni. Jer smo zahvalni što će se u Zagrebu u kući Allaha Dželešanuhu uspješno širiti mudrost i ljepotu koju nam je svemogući stvoritelj poklonio, darovavši nam Kur'an i poslavši čovjeka Muhammed Ali Sam, koji je to Božije djelo znao donijeti u naš život kao sjeme dobrote. Jedan od suorganizatora je i Svjetska organizacija za HIFS. Svjetska organizacija za HIFS ima neizmjerno veliku ulogu u njegovanju i održavanju tradicije HIFS-a, ne samo u muslimanskom, već i u zemljama gdje su muslimani u manjini. Ova organizacija zasigurno doprinosi jačanju svijesti o nužnosti učenja, poučavanja i izučavanja Kur'ana i kur'anskih znanosti. Osobno mogu svjedočiti kao član te organizacije da natjecanje učača Kur'ana u Zagrebu, kao i brojne druge aktivnosti koje se održavaju pod njihovim pokroviteljstvom, poput seminara ili simpozija, ne bi mogle biti organizirane na tako zavidnoj i respektabilnoj razini da nema njihove neizmjerne, stručne i materijalne podrške. Zato se posebno zahvaljujem generalnom tajniku Svjetske organizacije za HIFS, doktoru Abdullahu Aliju Basfaru i njegovom izaslaniku Abdullahu El-Muhibu, dugogodišnjem članu ove naše ocjenjivačke komisije. Neka vas Allah Dželešanuhu dragi i dostojno nagradi za sva vaša dobra djela. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alilija aplauzom, on je od ove godine predsjednik ocjenjivačke komisije, sam rekao član Alale mi Hafize, kao što vidite. Kao što vidite ovdje na našem plati, tri su organizatori, Šina Islamske zajednice u Hrvatskoj, Svjetska organizacija za HIFS iz Žide i Međuislamske zajednice Zagreb. Još dva organizatora tu moraju stajati, a to je Ministarstvo Vakufa države Katar i grad Zagreb, ako vidite. Ja kao domaćina i organizatora ovog natjecanja pozivam gospodina Milana Bandića da mi se obrati. Vruća je se znaju. Ugodno je mi to ovdje, a sve skupa lijepo pozdravljam. Poštovani muftija Hasanoviću, poštovani predsjedniče Međlisa, prijatelji Recepi, Poštovani prijatelji Omer Bašiću, večerašnji muftija, poštovani ekscelencije, dragi prijatelji. Evo samo reći jednu zahvalu, jednu čestitku i jednu dobru. Zahvalu Mešikaču Islamskom centru. Imam prijatelja Omer Bašiću na svemu onome što smo radili ovih 25 godina. Ja sam u Pešnicu došao 81. i svjedok sam od početka kako je to išlo. I za vrijeme onih vremena, kako i neko zove olovni, i ovi manje olovni, ali ne manje izazovni. I pratio sam kroz ovih povijest 25, odnosno 20, 30 godina, kako smo to sve činili. A zahvala posebno za ovih 12, 13 godina što smo zajedno činili. I Mešihaču i Srpskom centru i prijateljima. Još jednom koristim priliku da profesoru doktoru Hasanoviću muhti i zagrebačkom čestitom na izboru i na suradnji podobnostnoj koje ćemo imati u budućnosti. To je što se tiče i čestitke. I ono što reče moj prijatelj, malo prije da se ja ponosim. Ja se ponosim svime što smo u Zagrebu napravili zajedno. A ovo je simbol ne samo Islamskog centra u Zagrebu, nego je simbol zagrebačkog života, zagrebačkog iskoraka, civilizacijskog i prijateljstva sa našim prijateljima Bošnjacima. Ovo je ured Grada Zagreba, ja sam ponosan na to, kao na svaki objekta, posebno na duhovni i sakralni objekt. To smo napravili zajedno, a imamo još toga dosta zajedno napraviti. I zato ima dosta još posla i za našeg novog muftiju Hasanovića, i za mene, i za sve nas. I na koncu poruka dragim prijateljima, ekscelencijama i prijateljima koji su došli na 19. Evropsko natjecanje učača Kur'ana. Prenesite poruku slobodno, s obzirom na vrijeme u kojem živimo, u svijetu u kojem živimo, koje je puno podjela, mržnje, rata,
razlika siromaštva prenesete na poruku u ime Maju i grada Zagreba, da postoji grad Republike Hrvatske koji se ponosi sa svojim sugrađanima muslimanima i sa svojim islamskim centrom. Hvala vam.